Sigurno vrhunski osjećaj uz ovu domaćinsku atmosferu, stvarno svaka čast ovoj predivnoj publici, ali mislim da smo odigrali opet vrhunsku utakmicu, pogotovo prvo poluvrijeme, mislim da smo zasluženo poveli 2-0 i sve išlo u najboljem toku, dobili smo taj gol pri kraju, ali zasluženo idemo dalje. Pa naravno, svaka pobjeda je velika pobjeda za Rijeku, pogotovo u Europi, kao što smo mogli vidjeti. Ova utakmica danas nije bila tako laka, plus toga u drugo poluvrijeme smo ušli s igračem manje jer smo dobili crveni karton, tako da mislim da smo pružili dobru igru. Ićemo koji na ovu utakmicu na pobjedu, da prođemo dalje i to je to.